Radi. Yes. Sad samo žicu u podzemlju staviti. Čekaj, to ću ja sad reći. Napravit ćemo jedan vlakić koji bi se trebao kretati po pruzi i semafor bi trebali pokazivati kad se smije kretati i kad se ne smije kretati. Kad se stisne tipkalo za lijevo, vlakić ide u jednu stranu. Kad se stisne desno tipkalo, vlakić ide u drugu stranu. I onda ide napred-nazad. Ovo je radionica koja se zove Fotolov na zmajeve. Organiziraju HZTK u suradnji sa Suvagom. Ovo nam je već 5. godina. Djecu dijelimo u 2 grupe. Prva grupa radi u toku dana zmajeve, dok druga grupa radi fotografiju i poslije pauze se zamijene. Znači, djeca koja su zainteresirana za digitalnu fotografiju imaju mogućnost da se ovdje kroz ovih 7 dana intenzivnije bave digitalnom fotografijom, nešto nauče. Ja sam primijetio da su djeca koja imaju nekakve probleme, pogotovo probleme oštećena sluha, da su iznad prosječno talentirana za kadar i za fotografiju i djeca u Suvagu neka su to i potvrdila. Ova akcija nije završena sa zadnjim danom, nego ćemo mi za vrijeme lijepog vremena napraviti sa tim zmajevima jedno letenje, znači puštat ćemo te zmajeve i obično smo, kad se to događa već na Maksimiru, obično smo napravili jedan i fotosafari po zoološkom vrtu i to je njima dosta interesantno i onda su tu dobre slike. Ovo je modelarska radionica, ovdje radimo osnove. Onda imamo obradu materijala, tamo već radimo od lima, na primjer, držače za krov i podnožje, tako to. Onda imamo kreativnu radionicu, radimo od brusnog papira, sastavljamo krov. I imamo još informatiku, tamo radimo u 3D modelu isto ovo. Kad brusim, pilim ono drvo i kad radim sa drvom, osjećam se nekako da sam tu. To je moj dio. Kada radim robote, više se osjećam odrastao nego dijete. Jednostavno je to sloboda kakva se ne može zamisliti. Po meni se Nacionalni centar tehničke kulture u Kraljevici jako sviđa jer lijepo je uređeno, sve je novo, imamo puno alata, puno pribora, radionice su odlične, učitelji su odlični, sve je super.
This is my first time to be invited to Croatia. It was like a dream for me to visit the country where I always read about it when I have to study history of animation. So always I have to start with Disney in America and with Zagreb School in Europe, and this was really interesting for me to visit this country which have this old tradition of animation. This make me really interesting to come it. Vafi festival is very unique because there is no much festivals in the world about animation made by children. I have to adjust my thinking how to judge this work is made by children. I don't have to measure them as I have to measure work is made by adult. I really appreciate being here, and I'm really honored to be in Vafi and to be in Croatia, and it was really interesting to meet a lot of interesting people here. Poštovani posjetitelji, dobar vam dan i dobro nam došli. Prekrasno je na jednom mjestu vidjeti puno dobre volje, puno kreativnih i vrijednih ljudi, marljivih ruku. Teško bi bilo nabrojati baš sve radionice, baš sve prezentacije, izložbe i radove koje ćete imati prilike vidjeti i doživjeti danas i sutra u Boćarskom domu, no ovoga će vam se vikenda ovdje predstaviti Hrvatska zajednica tehničke kulture zajedno sa svojim nacionalnim centrom tehničke kulture. Jedan dio svojih aktivnosti i programa, znanja i vještina pokazat će svim posjetiteljima Festivala tehničke kulture koji danas i sutra posjete Boćarski dom. Modelari me zanimaju zato što se vješt sam u tome i s drvetom se radi. S drvetom volim raditi pa zato što je to prirodni materijal i onako, baš. Najteže je napraviti slova. Pa zato što treba biti sve ravno i to se vidi. Ovo što se ne vidi to se može malo zabrljati, ali ova slova treba baš ravno ispast zato da što se vide i sve što se vidi. Zadatak nam je raditi lampu, svjetleću lampu sa natpisima, kraticama tehničke kulture. Ovaj centar je jako lijep i moderan, nisam to očekivala. Pa radionica je zabavna zato što koristimo mehanizme pomoću kojih se pokreće nešto poput ovih šišmiša koje ćemo napraviti. Pilimo na raznim uređajima, bušimo. Sve u svemu glavni dio mehanizma je da mi pokrećemo svojom rukom kotačić i jedan kotačić pokreće drugi i tako konačni rezultat je da se šišmiš pokreće ovdje. Čuo sam na radiju da postoji filmska radionica, pa sam se priključio. Svatko je dobio svoju ulogu, a moja uloga je bila novinar. Moja radionica nema nikakve veze sa šišmišima.
ali morao sam potražiti na internetu o šišmišima, zato kako bi mogao pitati ispitanike u radionici šišmiša. I tako da sam dupo naučio. Znači, tražimo pravac sjevera. Gdje se nalazi? 2 koraka od tebe. Hvala. Kad se nađemo u situaciji, znači da trebamo odrediti sjever, jug, istok i zapad, služi nam kompas, karta i osnovno u prirodi što možemo se snaći pomoću sunca, mravinjaka i mahovine. Halo, jesam koga dobio? Halo. Hrvatska zajednica tehničke kulture organizira ljetnu školu tehničkih aktivnosti od 2008. godine. Škola se održava u Nacionalnom centru tehničke kulture u Kraljevici i to u 2 termina tijekom ljetnih školskih praznika, jedan u srpnju i jedan u kolovozu. Svake godine školu polazi 100-tinjak učenika osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta koji u 10-dnevnim radionicama prolaze različite vježbe iz područja tehničke kulture i izrađuju tehničku tvorevinu. Osnovna ideja škole je da se učenici izradom projektnog rada usavrše u različitim područjima tehničke kulture. Učenici prolaze radionice strojarstva, obrade materijala, modelarstva, elektronike, elektrotehnike i robotike. Nalazimo se u Istri, točnije u Puli, te smo na jednoj kreativnoj radionici kojom se bavimo o baštini Istre. U njoj učimo o aparatu, kako se pravilno koristiti njime, kako ga pravilno čistiti i takve stvari, kako mijenjati objektive. A idemo po Istri i slikamo ambijent kulturne baštine. Ovdje imamo od Slavonije pa do Metkovića, pa tako da svi imaju svoje naglaske pa se smijemo, jako često fore padaju svakakve i tako, uglavnom ekipa je odlična. 14 dana, taj period iz života pamtiš vječno, tako da je to odlično. Najzanimljivije u radionici mi je to što upoznala sam novo društvo, prijatelje, zabavljamo se, uz to smo i naučili dosta toga novoga i putujemo, upoznajemo nove krajeve.